Red Cat, jedna od aktivnijih šibenskih udruga Red Cat, kurator i cijelog programa u tunelu, koji je Šibenik postavio na jednu veću i širu mapu, pa rekao bi čak hrvatske i šire elektroničke scene. Dali smo im cijeli elektro stage drugog dana, znači cijela sobota je Red Cat stage od 6 popodne do ko zna kad, 6 DJ-eva koji će predstaviti njihov već sad poznati i prepoznat zvuk, a normalno da je glavno ime priznati i poznati meksički producent i DJ Mufti, koji ove godine evo regiju se daje taj internacionalni značaj. I da, My Baby je bio prvi internacionalni band. Imali smo i Sovjet iz Italije i evo sad Mufti iz Meksika kao u biti treći internacionalac koji nastupa na regiju.